Potaknuti lošom gospodarskom situacijom, sve manjim brojem obrtnika te sve većom nezaposlenošću, pogotovo među mladima, iz Udruženja obrtnika Senj osjetili su potrebu da i sami djeluju po tom pitanju. Stoga je proteklog tjedna organiziran Dječji tjedan poduzetništva. A o čemu se točno radi, pogledajte u prilogu. Udruženje obrtnika grada Senja zajedno s Ministarstvom poduzetništva i obrta pokrenulo je hvale vrijednu inicijativu za učenje o poduzetništvu od malih nogu. U rujnu smo isti projekt proveli u osnovnoj školi u Senju, a danas je evo finalni dan bio obilježavanje Dječjeg tjedna poduzetništva u dječjem vrtiću. Jedino je u stvari poduzetništvo to koje može stvoriti nekakav novi dohodak, odnosno koje može doprinijeti razvoju samoga grada. Bez poduzetništva koji puni i gradski i državni i sve ostale proračune nema ni razvoja ni grada Senja ni Republike Hrvatske. Apsolutno ovo je jedan odličan program. Meni je drago da se mogu zahvaliti svima onima koji su doprinijeli da on dođe u Senj. U dječjem vrtiću Travica tog se dana odvio pravi mali obrtnički sajam. Radio sam tijesto i još sam radio nešto doma. Radili smo slikice da možemo prodati. Nije mi ništa bilo teško. Uz pažljivo vodstvo, odgajateljica te pomoć stručnjaka za poduzetništvo, sva su djeca imala priliku naučiti i iskusiti kako je to izraditi proizvod svojim rukama, a na posljedku i prodati za realnu cijenu. Čitav koncept je stavljen da se razumije proizvodni ciklus i po završetku proizvodnog ciklusa, kao što ste danas vidjeli ovdje, proizvodi koji su djeca napravili dolaze ovdje u prodaju. Koliko piše na cijeni, toliko ti moraš platiti. Cilj ovog projekta je ukazati na potrebu odgoja i obrazovanja za poduzetništvo od najranije dobi, te stvaranje poduzetničkog ozračja koji će kroz igru i različite aktivnosti primjerene dječjoj dobi omogućiti djeci stjecanje nekih osnovnih poduzetničkih znanja. Da razvijaju svoje vještine, stavove, navike, kreativnost, a ujedno su i naučila koristiti neke ekonomske pojmove, termine kao što su sirovina, proizvodnja, nabava, prodaja, prihod i tome slično. Nakon ovoga čitave ove aktivnosti mi imamo i edukaciju samih odgajateljica kako bi napravili analizu svega što su napravili i da ih educiramo za daljnji rad. Djeci se ovime želi približiti svijest o tome da svojim radom i stvaranjem nove vrijednosti doprinose kako svom osobnom razvoju, tako i razvoju cjelokupne zajednice. Također je vrlo važno naučiti ih u ranoj dobi kako prepoznati sam sebe, promovirati i plasirati svoje znanje, te možda i najvažnije da vjeruju u vlastite sposobnosti. Da li će to biti kao poduzetnici, da li će to biti kao uspješni liječnici ili slikari ili bilo koja druga profesija, mi to ne znamo. Ali je bitno da im taj koncept poduzetništva, budući da živimo u takvom društvenom uređenju gdje je to nužno znati, da to bude njima blisko. A što ti želiš biti kad odrasteš? Poduzetnica. Je majstor krovova i dimnjaka. A zašto baš to? Zato što smo mislili da će nam doći dimnjačar, a ono nam je došao majstor. Ovakav vid odgoja djece za poduzetnike će doprinijeti svakako da jedan dio ljudi, odnosno dio ove djece koji su sudjelovali u svim ovim programima, stekne nekakva osnovna znanja o tome, pa možda u budućnosti i bude neki veliki poduzetnik. To znači kad imaš neki restoran ili nešto i tamo radiš, onda nešto prodaješ. I onda zaradiš puno novaca i onda budeš jako bogat. Ako nam budućnost ostaje na ovakvim mališanima koji svoj poduzetnički duh razvijaju još u vrtiću, za uspješno i bolje sutra ne moramo se bojati.